Pavlovo prvo pismo Solunjanima. Vjerojatno je najranije pismo koje imamo od Pavla, a pozadinsku priču možemo pronaći u djelima apostolskim. Tu saznajemo kako Pavao i njegov suradnik Sila putuju u drevni grčki grad Solun. Nakon samo mjesec dana navještanja radosne vijesti o Isusu, velik broj Židova i Grka počinje slijediti Isusa i ti ljudi ondje čine prvu kršćansku zajednicu. Ali nevolja se zahuktala. Pavlov navještaj uskrslog Isusa kao istinskog gospodara svijeta pobuđuje sumnje, a kršćani iz Soluna naposljetku su optuženi za prkošenje rimskom caru, budući da su navješćivali kako postoji drugi kralj, Isus. To je dovelo do toliko snažnog progona da su Pavao i Sila morali pobjeći iz grada. Budući da su imali veliku ljubav za te ljude, za njih je to bilo veoma bolno. Ovim pismom Pavao se želi ponovno povezati s kršćanima u Solunu, budući da je primio izvješće od Timoteja da su oni i više nego dobro, te da su napredovali unatoč svim nevoljama. Pismo ima dvije glavne cjeline. Prva jest pohvala za njihovu vjernost Isusu, a u drugoj ih potiče da kao Isusovi sljedbenici nastave rasti. Te su pak dvije cjeline uokvirene s 3 molitve. Pismo započinje molitvom zahvalnosti. Druga molitva tvori prijelaz između dvije cjeline, a sve završava zaključnom molitvom. Uistinu lijepa struktura. Pavao započinje pismo dajući hvalu Bogu i hvaleći vjeru Solunjana, njihovu ljubav prema drugima i nadu koju imaju u Krista unatoč progonstvima. Zatim govori o njihovom obraćenju, kako su nekada bili idolopoklonički politeisti i kako su živjeli u kulturi gdje je cijeli život bio prožet institucijama i praksama koje su štovale grčke i rimske bogove. Pavao govori o tome kako su se okrenuli od idola da bi služili živome i pravome Bogu, te kako sada očekuju dolazak Božjega Sina s neba. U gradu kao što je bio Solun, biti krajnje odan Bogu Izraela i kralju Isusu imalo je svoju cijenu. Izolaciju od strane susjeda i neprijateljstvo od strane obitelji. Ali neizmjerna Kristova ljubav, koji je umro za njih, te nada u njegov povratak, bila je Solunjanima vrijedna svega toga. Nakon toga, Pavao govori o svojoj službi u Solunu i dragim prijateljstvima koje je sklopio s tamošnjim ljudima i pri tome koristi slike koje ukazuju na prisnost. Na primjer, odnosili su se prema njemu kao prema vlastitom djetetu, a on im je postao poput majke i oca. On kaže, tako smo vam ovladani ljubavlju prema vama, jer ste nam omiljeli i htjeli predati ne samo radosnu vijest Božju, nego i svoj život. Pavao nas ovdje podsjeća da srž kršćanskog vodstva nije moć niti utjecaj, već zdravi odnosi i ponizna služba u ljubavi. On ih podsjeća kako od njih nikada nije tražio novac, nego je jednostavno došao voljeti i služiti im u Isusovo ime. Nakon toga, Pavao se osvrće na njihovo zajedničko progonstvo. Baš kako je Isusa odbacio i ubio njegov vlastiti narod, Pavla progone njegovi Židovi, a Solunjani su suočeni s neprijateljstvom svojih grčkih susjeda. No, Pavao crpi začuđujuću utjehu i saznanja da su njihove patnje način sudjelovanja u priči o Isusovom životu i smrti. Zatim ih izvještava o boli koju je doživio kada je čuo o teškoćama kroz koje Solunjani prolaze nakon što su Pavao i Sila pobjegli. Stoga, on šalje Timoteja da ih podrži i vidi kako su. Na njegovu radost, Timotej je otkrio da su jaki, da su vjerni Isusu, puni ljubavi prema Bogu i svojim susjedima, te da čeznu ponovno vidjeti Pavla onako kako i on čezne vidjeti njih. I tako, Pavao zaključuje ovaj dio pisma molitvom za ustrajnost. U toj će molitvi Pavao naznačiti teme o kojima će pisati u drugom dijelu pisma. On moli da Bog poveća njihovu ljubav i ojača njihovo predanje svetosti, dok iščekuju ispunjenje svoje nade, povratak kralja Isusa. Dakle, Pavao započinje ovu drugu cjelinu potičući ih da žive u skladu s Kristovim naukom. To prije svega znači biti predan svetosti i seksualnoj čistoći, nasuprot promiskuitetnoj i seksualnoj destruktivnoj kulturi koja ih okružuje. Oni trebaju slijediti Isusovo učenje o ljepoti seksualnih odnosa u kontekstu predanog bračnog odnosa. Pavao ističe kako Bog ozbiljno shvaća seksualne prijestupe. Oni uništavaju ljude i njihovo dostojanstvo. Slijediti Isusa također znači opredijeliti se za ljubav i služenje drugima. Stoga Pavao daje upute kako bi kršćani u gradu trebali biti poznati kao pouzdani ljudi koji naporno rade. Ne samo da zarade novac, nego da mogu providjeti za svoje potrebe i velikodušno ga dijeliti s ljudima u potrebi. Nakon toga, Pavao se osvrće na brojna pitanja Solunjana o budućoj nadi Isusovog povratka. Dakle, neki kršćani iz crkve su nedavno umrli, najvjerojatnije kao mučenici, pa su se njihove obitelji i prijatelji pitali što će biti s njima kada se Isus vrati. Pavao želi razjasniti da unatoč njihovoj tuzi i gubitku, čak ni smrt ne može rastaviti kršćane od Isusove ljubavi. Jer kada se Isus vrati kao kralj, on će pozvati k sebi i žive i mrtve. I Pavao ovdje koristi jednu zanimljivu sliku.
Naime, kada bi car dolazio u neki grad koji je bio pod njegovom vlašću, taj bi grad poslao svoje delegate, koji bi u znak dobrodošlice dočekali cara. I tu sliku sada Pavao primjenjuje za opis Isusovog kraljevskog dolaska. I njega će dočekati delegacija njegovog naroda koja će se susresti s njime u zraku, iskazujući mu dobrodošlicu i prateći ga na njegovom povratku na ovaj svijet, gdje će uspostaviti svoje kraljevstvo pravde i mira. Nadalje, Pavao želi da Solunjani vide kako bi ih ta nada trebala poticati na vjernost Isusu. On se ismijava poznatoj rimskoj propagandi da je Cezar taj koji donosi mir i sigurnost, jer rimski mir došao je kao posljedica nasilja, zarobljavanja, neprijatelja i vojne okupacije. Pavao upozorava da će se Isus jednog dana vratiti kao kralj i suočiti se s ovom vrstom nepravde. Sljedbenici kralja Isusa trebaju živjeti u sadašnjosti, kao da je taj budući dan već došao. Unatoč tami ljudskog zla koja vlada oko njih, oni trebaju ostati trijezni i budni, dok se svjetlo Božjeg kraljevstva, koje je na nebu, sve više očituje ovdje na zemlji. Pavao završava sve ove poticaje baš kao što je i započeo, molitvom punom nade da će Bog prožeti njihova srca svojom svetošću, da će ih odvojiti od drugih tako da budu u potpunosti posvećeni i besprijekorni sve do Kristovog povratka. Prva Solunjanima podsjeća nas da slijediti Isusa kao kralja od samog početka stvara kontrakulturalni, to jest sveti način življenja. I to će ponekad dovesti do sumnje i sukoba od strane bližnjih. Ali odgovor Kristovih sljedbenika na takvo neprijateljstvo uvijek treba biti ljubav, te milost i velikodušnost prema protivnicima. Takav je način života motiviran nadom u dolazak Božjeg kraljevstva, koje je već započelo njegovim uskrsnućem od mrtvih. I tako su svetost, ljubav i buduća nada ono o čemu govori prva Solunjanima.